Znam, nema i dalje optimizacije za Windows 11. Nije da neću da snimim, nego me samo iskreno mnogo mrzi. Taj video treba da traje minimum od pola sata do 45 minuta, pa dok se sve to izedituje, moram da uložim stvarno dosta vremena u taj video, a pitanje je koliko će taj video vratiti nas. Tako da, ako stvarno želite taj video da snimim, 350 lajka na ovaj video, čim dostigne 350, ja istog trenutka uzimam i snimam video. Imate moje obećanje, može? Da se fokusiramo na to što smo mi ovde danas, a to je da diskutujemo koje su najbolje podešavanja za CS2. Naravno, ovo su podešavanja koje ja koristim. Ukoliko vi želite isto, morate da je budete obazrivi s obzirom na FPS i sve ostalo, ukoliko nemate sličan komp ili bolji od mene. Ali mislim da treba da pokrijemo i ovaj video, čisto da postavite sve kako treba i možda će vam igrica bolje raditi. A hteo sam nešto i da kažem pre toga. Da li ste razmišljali o tome da prodate svoje skinove, a da to nije preko Steama? Ukoliko jeste, imam pravo rešenje za vas. Sell Your Skins je najbolji sajt ukoliko želite da prodate svoje skinove. Imaju dosta načina za isplate, kao što vidite i ovde, PayPal, banka, Skrill, Visa, kripto, sve što vam treba. Ulazite na sajt prosto i jednostavno, sign in with Steam, kada uđete na sajt dobit ćete cene za svoje skinove koje možete da prodate instant. Veoma dobra strana ovog sajta je da što više prodajete skinova, to imate više bonus. A takođe, uz pomoću linka u opisu ili ovde bonus kod, ukucate Rema i claimujete, dobijate još 5% bonusa. Sve to brzo i jednostavno. Kliknite na link u opis ovog klipa, meni poprilično znači. Prodajte svoje skinove ukoliko želite, a mi da se vratimo na video. Prva stvar koju bih vam preporučio da uradite pre nego što uđemo u CS2 jeste idete u settings u Steamu, onda da prođete sve ove stvari, iskopirate sve kako sam ja stavio. Security, naravno, to nije bitno. Notification stavite samo kad primate poruku, ovo sve skinite što vam ne treba, interfejs takođe, znači isključite sve osim ovoga, verujte mi bolje će vam raditi. Library, stavite sve, low bandwidth mode, low performance mode, disable community content, sve ovo što treba stavite. Downloads, tu možete da iskopirate, možda vam je već i ovako stavljeno, storage nije nešto ni bitan, cloud, enable Steam cloud in game, ja bih vam preporučio iskreno ukoliko ne koristite nešto previše Steam overlay, i ne dopisujte se dok igrate i šta već, nego vam je lakše da alt-tabujete, mada u alt-tabovanju CS2 i nije nešto preporučivo, ali preporučio bih vam da isključite Steam overlay, ja ga nemam, ne koristim ga, kad treba nešto, ako mi neko piše, kad završim game, isključim igricu, vidim ko je šta pisao i to je to, dok igram, nešto se ne fokusiram na to da odgovaram na poruke. Možete da iskopirate ovo i ne morate, ja vam čisto pokazujem ono što ja koristim i što će za vas raditi bolje. Broadcast takođe stavite na disabled, naravno morate i Steam overlay da imate da bi broadcastovali, remote play isto isključite, čisto radi vaše sigurnosti. Tako da s ovim kad smo završili možemo da pređemo i u Counter da vidite šta sve možete da stavite. E pa ovako, kad je Counter u pitanju prosto i jednostavno je, ja bih rekao da se namesti sve što treba, znači uđete u settings, krenut ćemo od videa. Kad uđete u video, ukoliko želite da imate veći FPS, znači da morate da smanjite rezoluciju. Prosto i jednostavno, zar ne? Najčešća rezolucija na kojoj se igra jeste 1280x960, stavite hercažu koja najviše može da podrži vaš monitor, neće biti ista kao ova ovde. Brightness podešavate kako vama odgovara, ne morate da stavite kao što sam ja stavio. I to je za početak vrhunski. Ukoliko igrate na Full HD imate mali FPS, ja bih vam preporučio da odete na 4:3, stavite neku nižu rezoluciju, možda će vam se vidjeti igrica lošije malo, ali definitivno će biti bolja za igru, tako da kažemo. U advanced video, ovo su moji settingsi, naravno, ukoliko nemate isti komp ili imate slabiji komp, nemojte da kopirate ovo, nego stavite na najmanje što može kako bi izvukli najviše FPS-a. Za neku competitive advantage treba vam malo jači komp, ali šta je, tu je, za sad se tako funkcioniše i ne možemo drugačije da radimo, tako da boost player kontrast kod mene je disablovan, kao i wait for vertical sync, to uvek treba da vam bude disablovano, bez obzira kakav kompjuter imate. Multisampling možete da stavite na CMA, nemojte da stavljate na none, tad imate malo disadvantage kod nekih prostora gde je između nekih onako kapije i nešto možete da vidite, tako da najniže što treba da stavite jeste CMA2, ukoliko imate bolji komp možete i na 4 puta, ja sam odlučio na 2 puta, zato što, tači CMA2, zato što mi nešto ne menja kako im izgleda igrica. Global Shadow Quality preporučio je da stavite na high zbog prednosti koje senke daju u Counteru, ali ukoliko nemate dobru grafičku i dobar komp, naravno možete da stavite na low. Model texture, to imam low, to vam ne pravi nikakvu razliku. Ovde zapravo stavite trilinear zato što su neki testeri utvrdili da na bilinear imate manje FPS-a. Ja nešto nisam previše to testirao, testirao sam nešto što ću pričati u nekom sljedećem videu, ali za sada ovo bih rekao da možete da stavite. Shader detail low, particle detail low, ambient occlusion kažu da na medium može da se stavi kada se ide u zid, vidi se neka sitna senka kao na njuku ili nešto, ali to je baš sitno, to su neke sitne lokacije gde možete kao da dobijete tu neku prednost, tako da ako vam ne znači nešto previše možete da stavite na disabled, bit ćete sasvim lagani. Kaj dynamic range, tu zavisi kako volite, možete quality, možete performance, meni odgovara na performance, lepo se vidi igrica, sve je okej, tako da sam stavio performance i Fidelity, to bi uvek trebalo da vam bude na disabled, doduše, ukoliko imate manji FPS možete da žrtvujete kvalitet slike za više FPS-a, tako da možete da probate između ultra quality, quality, balanced performance. Slika na performance će biti poprilično mutna, tako da ne verujem da može da se igra, ali možete da probate, da istestirate pa da vidite gde imate najviše FPS. I posljednja stvar koju se menja, pa se stavlja on, pa disabled, pa sve i svašta, ali sad za sad koristim na Enabled NVIDIA Reflex, ukoliko imate najnoviji driver trebalo bi da krenete da koristite Reflex, ukoliko niste updateovali driver nekih par meseci za grafičku, onda nemojte da koristite, ali preporučivo izgubit ćete, pa da kažemo 5 do 10 FPS-a u proseku, a dobit ćete manji latency, barem tako NVIDIA tvrdi, ja nemam alata da to testiram, ali stavio sam na Enabled, igrica mi poprilično dobro radi, tako da ukoliko želite možete Enabled, ukoliko ne želite naravno možete Disabled, nema neke preterano razlike ovako što se FPS-a tiče, na Enabled se malo gubi FPS, ali kapiram da se gubi i latency kako oni tvrde. Kada uđemo u audio, to su prosta i jednostavna podešavanja, master volume to podešavate vi koliko želite, koliko vam odgovara da jako čujete igricu. Ovdje bi trebalo da selektujete ono što koristite za kantre, znači slušalice, bubice, šta god to bilo. EQ profile bi preporučio da stavite na crisp. Neko mi najviše zvuči onako blizu CSGO-a i mogu tačno da čujem gde se nalaze ljudi. L and R isolation, to možete da pomerate levo desno da vidite kako odgovara. Neki igraju na 40, neki igraju na 70, neki igraju na 0, sve zavisi. Pustite botove da trče oko vas, pomerajte ovaj settings i vidjet ćete šta vam najviše odgovara i kako da namestite da vam zvuk bude najbolji, jer zvuk u ovoj igrici jeste poprilično bitan. Perspective correction, to bi vam uvek preporučio da bude na no, enable voice, press to use mic, klasika, VoIP volume, sve to znate već kako ide. Ovdje bih isto preporučio da main menu volume stavite na 10%, ne treba da čujete nešto muziku u igrici, i 10 second warning na 15 do 20%, zavisi kako vam odgovara i šta vam ono dobro dođe, da čujete bombu kako odkucava, a da ne čujete, da taj zvuk zapravo ne bude glasniji od, na primjer, pucanja i svega šta se dešava u igrici. Kad smo kod gejma, naravno, ukoliko igrate Premiere, mada ja bih vam preporučio da ne radite to sebi, stavite ping koji mislite da može najviše da vam odgovara, evo mi ovdje vidimo i servere koji su nam ponuđeni, tako da uglavnom ćete se padati na ovim serverima, Austrija je najbolja sa 16 ms, ali naravno, retko kad se dešava. Display network connection issues, ovdje stavite automatically, čisto da kad igrate Premiere da vam izbaci ukoliko imate neki loss, da znate možda da je ipak do interneta problem, ne do vašeg kompjutera. Ovdje bi isto preporučio da stavite unrestricted, konzola uvek na yes, uvek će vam trebati nešto da kucate. Ovo kod mene je na no, HUD scale, sve zavisi da li želite da vam budu ono veće, da vam se više vide puške, bombe, sve što imate. Ja sam tu našao neku sredinu na 1.05 i za sada mi savršeno odgovara. Ovdje sam stavio team color da mi bude i plavo i žuto, da ne moram ono da stavim roze koju god. Možete naravno po vašoj želji da menjate. Large player count ovdje bi vam preporučio da stavite na yes. To su oni avatari na početku što vidite kao 5 avatara dok igrate ovako, kad stavite ovo na yes onda vam piše zapravo koliko je ljudi živo. Piše pet alive sa onim banerima, da ne morate da razmišljate da gledate gore, a još koliko je ljudi živo, nego da vam odmah piše. A ukoliko igrate Premijer, na početku svake runde će vam zapravo pisati koliko ste damage uradili, koliko ste primili, isto tako će se pojaviti avatari, ali kad krene runda će se skupiti, što je po meni poprilično dobra stvar i preporučio bih svima da stave ovo na yes. Ovdje je community notification, ovo iskreno nije ni bitno, ako ste isključili Steam overlay nije vam nešto previše bitno. Ovdje ja uvijek stavim i lokaciju i equipment iz razloga što uvijek mogu da vidim da li neko od saigrača ima flash, smoke, sve što mi treba, ne da ga pitam ili imaš flash, dok on mi kaže imam i dok on proveri da ima, nego mu samo kažem baci mi flash kad vidim da ima. Možete da iskopirate sve ovo ovdje. Player pings, ovdje možete da stavite i na disabled, znam da u CSGO je onako čuvalo FPS, možda vam to pomogne u CS2, ali ja sam stavio na display and play sound. Mute enemy team je na yes, ne mora da i vama da bude, ali ja isto iskreno volim kad igram i FaceIt šta već da uopšte ne obraćam pažnju šta protivnik piše, nego da se fokusiram na svoju igru i ono nikad ne mogu da mi uđe u glavu da mi istiltuje protivnik, nego sam sebe mogu da istiltujem praktično ili saigrači uvijek mogu da mi istiltuju, razno. Text filtering, to ono, zavisi od vas. Animated avatars, ukoliko ne stavljate large player counts, ovdje bi vam isto savjetovao da stavite na no, pošto po prilično skida FPS. Guide avatar, to je do vas, stream player names također do vas. Ovdje su praktično sve isto. Ovdje su ovo moji settingsi, vi ne morate naravno diskopirati isto, možda vi igrate drugačije, ali ovo za mene najviše odgovara, možda će i nekom od vas tako odgovarati. Radar tablet, ovo je za radar, čisto da vam se vidi malo više mapa, da vidite gdje su vam saigrači na mapi i to ja to stavljam ovako, vi možete naravno kao što sam rekao da vidite šta i kako i naravno nišan, stari Nikoli nišan, znate već ovaj nišan sam koristio u CSGO, sad ga opet koristim u CS2, trenutno mi najviše odgovara, tako da za sad će taj nišan i ostati. I na kraju keyboard i mouse, to mislim da ne trebam nešto previše da pričamo, ali proći ćemo čisto ovako. Zoom, repeat enabled, naravno stavljen, vi ne morate to da stavite ukoliko niste navikli tako da igrate. Mouse sensitivity 0.8 na 800 dpi-a, što je zapravo 1.6 na 400. Vi sensitivity kada stavljate, preporučio bih vam da stavljate sensitivity kako vam odgovara, ne da tražite ko profesionalac koji kakav sens ima, nego da vidite kako vama najviše odgovara za vaš aim, zavisnosti šta igrate, da li je AWP, da li ste rifle i sve to, jer zavisi od igrača Može da vam se desi da koristite isti sensitivity kao Nikola ili kao Twist ili kao Voxik, ali ne mora da znači da će to vama odgovarati i ne morate da se forsirate da se naviknete na to, nego radite ono što vama odgovara. Tako da meni je 0.8, zoom sensitivity mi je na 1.0, da ostane true na 1.6 kao kad sam zoomovan. Ovdje jump trenutno mi piše kao da nema ništa, međutim ima, zapravo zato što mi je jump i na space-u i na mouse wheel up, tako da imam jump mi je na space-u zbog jump throw-a, a mouse wheel ukoliko samo skačem ovako po mapi, bunny hop i sve to, ostali settingsi su mi poprilično isti, nema tu nikakve gluposti, sve je normalno, sve je jednostavno. Jedino što stavljam, a što bi možda trebalo i vi, jeste da izvadim bombe koje ovdje stoje 890, međutim po mom auto-exeku one su na C, V i B. C mi je flash, V mi je smoke, B mi je molotov, brže nego da ih rotirate na četvorci, tako da ukoliko niste to odradili do sad, mislim da je savršeno vreme da odradite sad. Communication options, ovdje mi je na left alt stavljeno sad da pričam u igrici, ali retko kad pričam s obzirom da igram full stack. I to je manje više to, nema ništa ovdje više u kantoru da se objasni, jedino što mogu isto da vam pokažem jeste moj auto-exec da vidite šta ja imam, pa ukoliko vi želite da ubacite nešto slično možete. E pa evo ga ljudi i auto-exec, znači tu mi je stavljen sensitivity čisto ono da budem siguran, ovo je bind za jump throw. Ovo je neki bind koji su stavili bili za consistency kao neki D sub tick movement, međutim ne znam više da li radi, tako da možda bi trebalo da ga obrišem, ali nisam ni bio svestan zapravo da je i dalje tu, ali nema veze. Ovo je bind CVB, ono što sam vam rekao za molotov, smoke i flash. Unbind move down u slučaju da naravno nemate ništa stavljeno na scroll na dole i preporučio bih vam da nemate, osim ako ne skačete i gore i dole, to može da bude korisno kom može tako zapravo da funkcioniše. Ovo su mi bindovi da kupujem brzo puške, da ne moram zapravo ono da otvaram buy menu pa da kupujem i to, nego ovako sam stavio bindove čisto da bude malo brže, mada ima dovoljno freeze time-u da možete i da otvorite buy menu, ali ono old school glava od 1.6 bindovi, tako da su ostali i ovdje za CS2. Topa sam maksimije 0 i ovdje mi je view model offset y1, to je jedino što sam promenio u ovom view modelu, malo mi više odgovara da puška bude napred, ali to je praktično to. Ubacite to, ako znate, mislim već sam objašnjavao gdje treba AutoExec da ide, ali Steam Apps User Data, nađete svoj User Data, stavite sve kako treba i AutoExec će raditi savršeno. Tako da to je manje više to što se tiče podešavanja u Counteru, nadam se da vam je možda ovo malo što sam snimio pomoglo. Za Windows sve zavisi od vas koliko zapravo želite da izbacim to, ne znam ko od vas želi da tweakuje Windows, ali ukoliko želite da vam objasnim, naravno radit ćete sve na svoju ruku, to odmah da se ograničim da kažem. Ali to je to, hvala vam puno što pratite klipove, nadam se da ste uživali u ovom klipu, nemojte da zaboravite da lajkujete, da se subscribe-ujete također, a mi se vidimo u nekom sljedećem videu pa da vidimo možemo li još nešto da uradimo da vam poboljšamo experience u Counteru. Vi kao što znate nastavite gledate DMOE, nastavite igrati deathmatch, samo nastavite da fragujete, a mi se vidimo u nekom sljedećem videu. Ćao!